Moje gledanje na život, na filozofiju i tako dalje je dosta suprotan normalnom gledanju, znači filozofije kao razumsko tumačenje svijeta. Dakle, i ne protiv, nego nasuprot Severinija, koji dobro poznaje i tako dalje. U svakom slučaju, ovaj rad isto umjesto bitka stavlja u osnovi svega kaos. Možete ga zvati deterministički kaos, ali je kaos. Znači Heraklita, ne Parmenida. Prvi postulat na koji se zasniva moj rad. Ovaj osjećaj čuđenja pokazuje da si filozof, jer čuđenje je jedino počelo filozofije. To je moj prijevod koji je istovjetan sa grčkim originalom, teteta, malo različito od onog što je daje Milivoj Sirunić, koji kaže baš je svojstvo filozofa to duševno stanje, to je čuđenje, jer nije drugi početak filozofije nego ovaj. Dakle, i kod Platona na osnovi filozofije stoji čuđenje, a ne razum. Ali od čuđenja onda postoji opasnost, pa razumski se ono zatvara. Da bi to shvatili, evo drugi postulat koji kaže racionalizirati ljubav znači ili zagasiti sunce ili presušiti more. To znači, kad živiš, ne možeš razmišljati o životu. Nešto slično će reći Hegel kad kaže da sova polijeće na kraju. Ali i sad idem na svoj rad. Da sam to izlaganje, na primjer, napisao prije 20 godina, zasigurno njegov bi sadržaj bio sasvim druge naravi. No, vremena su se promijenila kao i dob onoga koji izlaže. A više od svega sami događaji, glazbena i kulturološka događanja razvila su nove uvide i manje manihejska razmišljenja, barem što se mene tiče. Tada sam bio uvjerenja da glazba nije izraz univerzalnosti, nije jezik cjeline. Na to, na primjer, ukazuje njezina povijest, razvoj i revolucija glazbenog jezika ili muzičkih jezika, njihov povijesni zemljovidni relativizam, diferenciranost njezinih slušatelja, različiti nivoi prihvaćanja, svačanja i odgoja, ali i relativnost i množina, množnost, pluralnost glazbenih kultura itd. Te ponukan tim činjenicama bio sam uvjerenja da je glazbeni jezik partikularan, a nikako univerzalan. U međuvremenu, moja generacija je iskusila i to na dramatičan konfliktni način krizu tonaliteta i potvrdu atonaliteta do dekafonije, integralne serijalnosti, zabavne, stokastične glazbe itd. Glazba se tada postavila protiv svakoraznih konzervatora i branitelja starog tonalnog reda, istovjetan reakciji i povezanosti sa svijetom koji nije imao više razloga da postoji jer je pripadao neplodnoj prošlosti. U to je vrijeme prihvaćanje i potvrđivanje univerzalnosti glazbenog jezika značilo prihvaćanje tabua tonaliteta koji se i pod plaštem lažne univerzalnosti i dalje pokušavao i uvući i vladati nad glazbenom scenom, rock and roll, pop glazbom itd. Ko je podupirao i zastupao glazbeni tonalitet, tu su Stravinski, Hindemith, Zdanov, istovremeno je bio i pobornik univerzalnosti glazbenog jezika, nedodirljivi u svojim fundamentalnim strukturama. Neprihvaćanje kojih vodilo je do glazbene nekomunikativnosti. U ono je vrijeme prihvaćanje ideje o povijesnosti glazbenog jezika prolazilo kroz negacije njezine univerzalnosti, što je u neku ruku izgledalo kao osvajanje i prihvaćanje evidencije činjenice, to jest prihvaćanje same evolucije glazbe 20. stoljeća. Danas se, međutim, stvari znatno promijenile. Globalizacija, pluralizacija vrijednosti, znanstveno-tehnološka rasprostranjenost unijeli su diskutabilnost unutar te problematike. Ne bi zato bilo loše prije nego se ulovimo košta sa tom problematikom kratko ponoviti povijesne etape preko kojih se ono i definiralo. Bilo korisno rezimirati cjelokupnu muzičku misao. No kratkoća, dopušta mi da vas samo prisjetim kako počevši od Pitagore i to s malim izuzecima, vladajuća koncepcija bila je da se radi o univerzalnom jeziku i to zasniva na racionalnim strukturama, jer i njezina univerzalnost kao i filozofije proizlazi iz mogućnosti njezine racionalizacije, Parmenid, Platon, Aristotel i onda cijela zapadna kultura. To ukratko znači da od Pitagora pa sve do Ramua uglavnom se smatralo kako je glazba jezik posredstvom koje se svemir
ili što se Platona tiče ideje, prikazuje ljudskom biću kojemu dolikuje i suštinska racionalnost ljudske duše, znači racionalnost kao bit svega. Sporazum između muzike i filozofija je ne samo usklađen, već i zapečačen kao na nivou istine, tako i na putu dijalektike, opet racionalni oblik gledanja na stvarnosti, kao logosa koji se ostvaruje u govoru i u njegovoj mimetičkoj predodžbi. To je i bio razlog zbog čega za Platona glazba ima potrebu riječi, govora, kako bi došla do potpunijeg izraza, kako bi pridobila onaj pravi oblik eidos koji će joj omogućiti da na dostojan način stanuje u pravednoj državi, državi sigurnosti, ali ne i slobode. Nužnost riječi u glazbi zasniva se i na dodatno pojašnjenje. Naime, sama je riječ osvjetljena bjestavilom ideje i kao takva sama ona može povratiti sluhu onu jasnoću koju omogućuje uzdizanje do etičkog plana noetičke spoznaje. Sa Platonom etički ispravna glazba nestaje iz prijašnje neumne estetske dimenzije, pretočujući se u etičko-neetičko dimenzionalnost, jer nevidljivi plan stvarnosti ne smije ostati zatočen u mračnu regiju dionizijskog ponora, već razumski sagledan biti ispoznatljiv. Samo mnogo stoljeća kasnije ponovo će se govoriti o istini muzike na estetskom planu, samo što će tada istina imati sasvim drugi status postojanja. Tako, na primjer, samo dva autora, Schopenhauer u dijelu Svijet kao volja i predstava, glazbi vraća njezino osnovno svojstvo, ne obazirujući se puno na mimetičke osobine umjetnosti, no ostajući i dalje unutar platonskog metafizičkog obzorja. Iza njega glazba sudjeluje, participira u suštini svijeta i to ne zato što je svijet model kojeg oponaša. Ona na njoj svojstven način reprezentativna je umjetnost, ali ne reproducira stvari i događaja svijeta vraćajući nam ih i predstavljajući ih pod drugim oblikom, kao što ni platonsku sferu ideja ne vraća na osjetilnom nivou, već prvenstveno iskazuje i izražava samu volju u svojem sonornom objektivitetu. Dakle, kao njezino otkrivanje, zbog čega ne potrebuje nikakav izvanjski element, neučinkovisto riječi radi svoje ostvarenja. Za Schopenhauera, tamo gdje se glazba pojavljuje u zajedništvu riječi, ni na koji način ne pridonosi potenciranju ili smanjenju glazbene osobnosti kao izražaj i sudjelovanje same suštine svijeta, to je volje. Treba reći da Schopenhauerski platonizam volje, dakle apsolutiziranje volje, u glazbi pronalazi svoje opredmećenje. Glazba se tu pojavljuje kao kretanje, opredmećenje volje izvan pojma, pa zato i govori vlastitim jezikom zvukova i kazuje ono što ona jest, dajući riječ svijetu kao slika volje, koja se nalazi uz bok sa filozofijom u svom utemeljenju, ali je nadvisuje i u izražavanju onoga što sama filozofija ne može izraziti uporabom općih pojmova. Naime, radi se tu o cvjetanju života, bistrine volje, neposredno ubrana u svojoj svjetlosti, vidljivosti nevidljivoga govor svijeta. Dok se osobina radikalnosti filozofskog promišljanja mladog Nietzschea dotiče odnosa između glazbe i filozofije na jedan prodorni način. Rezultat tog promišljanja, neovisno o nepostignutom prekoračenju metafizike, vodi do prevladavanja sokratovsko-platonskog plana logosa i predodžbe, i to do razine koje Schopenhauer nije uspio sasvim dostići. Radi se o području jedinstva umjetnosti u načelu koje je zajedničko filozofiji, ali plod estetskog instinkta koji se suprotstavlja čistom instinktu spoznaje. Nietzsche u spisu Grčka muzička drama iz 1870. godine glazbu promatra u svom povijesnom razvoju, optužujući je pri tome kako je sa Platonom, ali naročito sa melodramom i operom, postala glazba za oko, a ne glazba za uho, to jest muzika za čitanje. Za Nietzschea je dionizijski, a ne apolonski pogled taj koji na neposredan način skida, raspara veo privida, mind veo, prikazujući talijanstveno izvorno jedinstvo apolonskog i dionizijskog.
Niče na jasan i odlučan način definira Sokratovu platonsku umjetnost, koju nazivamo i u deskriptivnoj glazbi, koju nalazimo, pardon, u deskriptivnoj glazbi. Za njega Sokratova umjetnost, spokoj teoretskog čovjeka, uzvišenost aleksandrijskog odražavanja, sve su to začetnici operne kulture zasnivane na reprezentativnom stilu. Sokratova teoretizacija glazbe unutar zapadnog kulturnog obzorja uvodi dijalektički duh, kako bi izbacio glazbu iz tragedije i tako osniva posredstvom duha znanosti operu kao kazališno pjevanje i kao imitacija privida. Na taj način Dionis iskorijenjen i bačen u zaborav, njegova beskonačnost reducirana na utješni svijet ležernih osjećaja, oblikovana dostupnom i mislenom slušanju u obliku društveno-kulturnih priredba, ideologijski usmjerenih kulturnih manifestacija državno prihvaćenih konotacija. Dakle, opera za Nietzschea označava rođenje i razvoj teorijskog čovjeka, kritičkog laika, ne umjetnika, jedna od najčudnijih činjenica u povijesti svih umjetnosti, kaže Nietzsche. Radi se u stvari o neuglađenosti, o surovosti koja se pojavljuje u izvanjskoj potrebi bavljenja umjetnosti čovjeka, koji uopće nije. Nasuprot tome, glazba mora ponovno postati, kaže Nietzsche, neiskrivljeni iskonski govor koji svijetu omogućava da se slobodno iskaže, a ne više služavka govorne riječi koja oponaša njegove osobine bez da u potpunosti obuhvati i shvati njegov noćni pjev. Samo tada, posredstvom ponovnog pojavljivanja dionizijskog pogleda, bit će moguće ponovno shvatiti, kao što je to bilo u antičkoj Grčkoj, vječne istine dionizijskog i apolonskog, prevrćući sadašnji red stvari kojeg je Sokrat uspostavio. Nietzsche, da završim, Nietzsche ima potrebe da obim načelima povrati, dakle, njihovu suštinu i njihovu funkciju. Radi se o borbi protiv dekadans, o budućoj zaratustranoj zadaći, o trenutku u kojem se vječnost vraća, o proizlaženju iz tragičnog svijeta glazbe. Jer samo definitivnim nedoknađivanjem smisla duple nužnosti apolonskog i dionizijskog, Dionizu vraćajući njegovu spontanost stvaranja glazbe za svu moguću glazbu, bit će ostvarljivo dramsko djelo koje se osvjetljuje i u dionizijskom zrcalu. Jer za Nietzschea glazba je izvorna slika, nevidljiva matrica svake slike koja se od nje oslobađa i strovaljuje u mimetičnom akordu kako bi dala jedno lice prividu. Glazba daje, dakle, glas, izraz izvornoj radosti i patnje gdje oživljuje tragedija i čije naricanje i jadikovanje, označeno u strane glazbene disonance, prati pogled okrenut prema tragičnom izlaganju koji sa jedne strane se zadržava dok sa druge ga prekoračuje. Prodrijeti pogledom veo postavljen nad tragedijom, gledajući tragediju sa žudnjom da se pogled prekoračuje, znači slušati pjev noći. Dionizijski zvuk ukorenjen u temelju mišljenja kao patos postojanja vječna umjetnička moć. Ako dobro gledate suvremenu muziku, primijetit ćete da ovaj opojnost, ovaj dionizijski pjev naći ćete u naročitu rock muziku, u upotrebu droge kod svih velikih glazbenika, od Freda Mercurya do, ako želite, Mike Jaggera, do svih ovih glazbenika koji jedino na ovaj način mogu dostići onu dionizijsku prirodu. Hvala.